U studiju sad pozdravljam političkog analitičara i profesora filozofije o mirovini Žarka Puhovskog. Dobrodošli. Dobar dan. Krenimo od ovoga što se događa već jedan dana, dakle, s huliganima iz Bad Blue Boysa u Grčko, koji su se sukobili s huliganima grčkog AEK-a i, nažalost, jedan je navijač izgubio život, pa evo sad već tjedan dana traje ta trakavica kroz medije i kroz pravosuđe. Kako komentirate ovaj apel roditelja koji su uputili i vladi, i predsjedniku, i ministru pravosuđa, ministru vanjskih poslova i vidimo na kraju i pučkoj pravobraniteljici, da se nešto učini, da se pusti većina njih iz istražnog zatvora? I kako gledate na to da je baš svima, svih 105-orici, Grčki sud odredio istražni zatvor? Imamo, prije svega da kažem, ovu stranu. Loših iskustva u Hrvatskoj sa grčkim pravosuđem. Sjetite se, mnogi su zaboravili slučaja Krista Laptala, dubračkog kapetana kojeg su, ako me sjeća ne vara, 18 mjeseci na čudne načine držali dulje nego što je trebalo u grčkom zatvoru. Imali smo probleme sa utakmicom Grčka-Hrvatska prije nekoliko godina gdje je također bilo takve stvari. Dakle, grčko se pravosuđe sigurno nije staklo kao ni policija. Jednostavna činjenica, vi imate, mislim, 105 uhićenih, od toga su 94-ica, mislim, iz Hrvatske. I oni su bili u tučnjama. Dakle, kako su se 94-ica tukla sa sedmoricom? To znači, ovi su ovdje bili neki guliveri, ovi su bili putanci ili ne znam kako bi se to objasnilo. Dakle, to je već po sebi jasna stvar da je tu pristrana intervencija. Bilo je navijača AEK-a dosta više, da, ali nisu uhićeni. To govorim, pa ja govorim, ne, da. Uopće, ja ne tvrdim da je bilo, jasno, dobro. Preludo bi bilo. Upravo kažem, ali po spisu, što bi se rekao, po tomu što je policija. Jer ovdje su uhićeni i ovi iz Panathinaikosa. Da, koji su opet na drugoj strani, koji su zapravo švercali Dinamovce po nekim sitnim kalama da dođu iza leđa policiji, sad sve jedno, što je policija isto mogla znati. Dakle, policija se osramotila. Crna Gora, koja nastoji se pokazati kao dobar učenik Europske unije, postala ne samo popis, nego registracija automobila. Dakle, sve su imali. S druge strane su tu očito pristrani. Ali pogledamo našu stranu. Mi imamo ljude koji su spremni putovati 1500 km tamo i natrag, dakle 3000 km, da bi se potukli. Oni ne mogu ući na utakmicu, to znaju napred. Oni valjda neće gledati utakmicu radije sa grčkim komentarom u nekom kafiću u Ateni, nego u Zagrebu u svom društvu. Dakle, išli su se potući. I to je nešto grozno, ali zato što su oni huligani, oni nisu izgubili neka ljudska prava. To da oni leže po ulici, po podovima. Mi smo imali situaciju, ja sam bio predsjednik helsinškog odbora prije 15. godina, kad su jednoga navijača iz te skupine, zapravo huligana, koji je doista napao policiju, ostavili ranjenoga da leži na podu policijske postaje. Intervenirali smo, što god je o njima mislio. Gdje je to tad bilo? U Zagrebu. S hrvatskom policijom. Dobro. Utakmica bila Dinamo, Hajduk, nešto. I čovjek je nedvojbeno napao policiju, uopće nije sporno, zaslužio je svaku kaznu, ali nije zaslužio da ranjen leži, ne znam, jedan sat, na primjer, ili sat i pol, ne znam više koliko, dok se neko nije sjetio intervenirati. Dakle, ti ljudi ne mogu izgubiti prava zato što su huligani. Oni jesu huligani, ali oni su i hrvatski građani. Žalili su se da neki nisu pravovremeno dobili medicinsku pomoć. Tako je. To je očito moguće. Njihovi roditelji nisu baš brinuli na vrijeme za njih, po svemu sudeći, ali sad imaju pravo brinuti. Vi ne možete sad držati prodike gdje ste bili do sada. Pustili su klince. Postavljamo još jedno pitanje. Po našem zakonu je bilo moguće da policija preliminarno veći broj njih zadrži tako im da naloži da budu kod svojih kuća i javlja se svaki dan lokalnoj policijskoj postaji. Pa je li im trebalo zabraniti uopće da napuste Hrvatsku? Dakle, da naprosto se javljaju svaki dan svoje lokalnoj policijskoj postaji, to zakon dopušta, jer je bilo očito da ne mogu sudjelovati kao promatrači, ni kao promatrači na utakmici. Dakle, mogu se ići. Neki su novinari pisali da je to uvijek istih 10 huligana. Dakle, većina Bad Blue Boysa ni ne sudjeluje u tim tučnjavama, ali ovi koji sudjeluju kako u Bad Blue Boysima, tako i drugim navijačkim skupinama, već su poznati policiji. Sve istina, ali s druge strane, 100 i nešto ih je putovalo. Dakle, to ipak nisu, oni su mladi ljudi, vjerojatno povodljivi, nisu baš idioti da bi bilo koga slušali. Dakle, oni su odlučili, bilo im je fore, ne znam kako bi se to rekla, da se idu tući i oni trebaju biti za to kažnjeni, ali ne na ovakav način i ne kolektivno, to je doista strašno. Pogotovo ako se ipak pokaže da nije s hrvatske strane taj nož poletio, jer je ili nije. Ovi sad imaju genijalnu obranu, Bad Blue Boys, mi ne koristimo nožima, nego samo batine. Okay.
to je valjda isto jedna vrst humane, humanog obračunavanja. Ali moguće je da oni nisu te noći. Dobro, grčke navijačke skupine uistinu imaju tu povijest ubojstava navijača, zato su i podigli te kazne. Panathinaikos i AEK i tako dalje. Tu opet ima lijevo, desno, to je dio koji opet Nea Filadelfija, pun ljudi koji su došli u Grčku, to su naslednici teh koji su došli nakon tjeranja iz Male Azije i tako dalje. Dakle, tu ima svega i svačega, starih još omraza u koji su ovi uletjeli. I ponavljam opet, doista je skandalozno kako se ponaša grčka država. A što bi onda trebali učiniti, evo, pučka pravobraniteljica ili predsjednik ili vlada, ako kažete da dolaze u pitanje možda i njihova ljudska prava? Ja sam siguran da njihova ljudska prava dolaze u pitanje. Trebalo se obratiti prije svega Europskoj uniji, jer ona ima jedan dio zaštite ljudskih prava kao svoj program, odnosno svoju ovlast. Ne u ovom neposrednom smislu, ali zaprijetiti time. I s druge strane, ja mislim da taj pritisak mora biti svakodnevno u igri. Recimo, bilo je interesantna vijest koju su kod vas objavili da naš ministar razgovara sa njihovim ministrom, bio naslov, a dolje tekstu piše da razgovara sa zamjenikom ministra. Dakle, to su opet tu nekakve nejasne stvari, ne znam za koje s kim razgovarao. Milanović, koji sigurno nema puno ingerencija, ovdje je mogao nešto učiniti, jer na ovoj razini, to je razina na kojoj šefovi država interveniraju. Nazoveš je, kaže, Plenković je rekao da razgovara sa premijerom, i onda usput rekao neke stvari koje vjerojatno nije trebao reći, što mu je rekao na telefon koga je smijenio i tako dalje. Takve stvari se baš ne rade i to Plenković zna, ali je hotmično napravio da bi pokazao kako intervenira, jer su i Grci shvatili da neke stvari nisu u redu, ali oni su pod pritiskom svojeg javnog mnjenja. Nemojte se zaboraviti, to kažem veoma jednostavno. Nacionalistička razina histerije u Grčkoj je vjerojatno gora nego bilo koje europskoj državi. Žrtve toga su, na primjer, Sjeverna Makedonija, žrtve toga su grčki državljani i državljanke albanskog porijekla koje ne mogu imati vlasništvo nad nekretninama na, mislim, 50 km od albanske granice. Žrtve toga je turska manjina. Grčka živi u jednom doista visokom nivou nacionalističke histerije desetljećima. I to je nešto što čitava Europska unija zna. To da je Makedonija morala mijenjati ime jer se nekoj druge države ne sviđa njezino ime je naprosto nepojmljivo. I prošlo je. Ali zaključno, kako gledate na zahtjev da ih ne razdvajaju u tih navodno 16 zatvora, da im tamo prijeti možda i osveta i nešto drugo? I kažem, što tu može ministar pravosuđa učiniti? To su ipak grčki zakoni. Grčki neovisni sudac istrage je donio odluku o istražnom zatvoru za svih 105, bilo to čudno ili ne? To je čudno, ali on je donio odluku, prvo. Drugo, vi praktički ne možete ni od države na svijetu danas 100 ljudi smjestiti u jedan zatvor u roku 24 sata. Vi biste morali perturbacije praviti tako da 10 zatvora razmjenjuje zatvorenike i zatvorenice. To je praktički nemoguće. Dakle, oni će biti razmješteni više zatvora. 16 je malo puno. To upućuje na nakanu da ih se razlomi u male skupine i oni će dobiti batinu u tim zatvorima. Imam neko iskustvo i u kontaktu s kolegama iz Helsinškog odbora u Grčkoj. To je velika vjerojatnost da će oni dobiti batinu tamo. I tu je pitanje kako ih se može štititi javnošću, puno energičnom intervencijom veliposlanika koji se stalno ponašao kao da su ga probudili nakon popodnevnog sna i malo je začuđen što se od njega traži i doista jakim pritiskom iz Zagreba svaki dan. Ali kad se vrate, te ljude treba kazniti i drugo treba vidjeti treba li promijeniti nešto u statutu organizacija kakve su Bad Blue Boys, Torcide i tako dalje, koji sad neka legalna organizacija, ukoliko se jasno ne ograde od toga da se ne tučnje, nego da se putuje na tučnjevu tamo gdje nije bilo mogućnosti ni da idu na utakmicu. Nadamo se da sutra u Zagrebu neće biti problema, da će naša policija ipak biti puno uspješnija od Grčke koja definitivno ima propusta. Još jedna rečenica. To pokazuje da ti ljudi zapravo nisu navijači Dinama. Dinamo je teško oštećen kao klub i zbog ovih pritisaka, o grčke strane naravno to iskoristila. I drugo, velika je prednost kad imate drugu utakmicu kod kuće, što je Dinamo žrebom dobio. Sad su to izgubili zbog njih. Dakle, oni oštećuju klub do kojega im je navodno stavljeno. Naravno, pa zato i govorimo da su huligani, ne navijači. Naravno. Pravi navijači sasvim sigurno se ne idu 1500 km da bi se tukli palicama ili noževima ili bilo čim. Idemo na drugu temu. Vidimo, evo, vrlo zanimljiv trend. Sutra je državni blagdan, blagdan Velike Gospe.
mnogi gradovi inače imaju procesije i nekakve svetkovine i fešte, ali i oni koji to nemaju, uključujući evo grad Zagreb, proglasili su to sajmenim danom, ne bili mali obrtnici mogli raditi. Širi se ta pobuna protiv vladinog zakona o neradnoj nedjelji i blagdanima. Kako gledate na taj trend? Nek se širi, ali prvo, što mene užasno brine, stalno mi se po glavi mota naslov jednog divnog češkog Menzelovog filma Selo moje malo. Mi smo prije par godina prigovarali Bandiću da je Zagreba napravi Selo moje malo kad smo imali na trgu Bana Jelačića stalno nekakve sajmove. Sad ćemo čitavu Hrvatsku imati u sajmenom danu i to je nešto što je tragikomično. Onda imate drugu stvar, sajmovi se održavali razne dane, ali se nisu održavali nedjelju. Jer je to bilo nešto drugo. Mi imamo danas, sad kod vas u programu prije par minuta, tragikomičnu situaciju. Čovjek je gradonačelnik nečega što se zove Sveta nedjelja. U Svetoj nedjelji ne bi smjela ni apoteka biti otvorena u nedjelju. Jer se zove Sveta nedjelja. Ali to su svi izgubili. Crkvom su svi izgubili. To je samo zapravo izgovor. To sad kaže, to je neka koncesija crkvi, ali ja ne mislim da to je neka posebna koncesija, da će to crkvi puno pomoći. A ako je koncesija crkve, onda imamo etatizaciju nekih crkvenih zahtjeva, neradne nedelje. Nota bene, u Bibliji se o nedelji ne govori, nego o šabatu. Ali... Dobro, ali nije samo crkva to tražila, da, tražili su i sindikati. I sindikati. Ali imamo s druge strane jednu interesantnu stvar. Što nitko ne dira nedeljom? Kladionice. Dakle, imamo etatizaciju grijeha. A kad su utakmice nedjeljom? Znam, a više nisu uglavnom nedjelje. Više uglavnom nisu. Ali hoću reći, dakle, to je potpuno, ne možete nikakav sustav iz toga izvući. Sindikati su se osramotili. Oni su prihvatili načelo, bolje je da žene, tu se uglavnom radi o ženama, rade neplaćeno kod kuće u nedjelju, nego plaćeno u Konzumu, Šparu, ne znam kako to zove, u nekoj firmi koju bi radili. I to se meni čini perverznim. Osim toga, dajte nek se uvede formulacija jedan dan u tjednu. Pa nek se dogovore. Neki će petak, neki će ovo, neki će ono, oni će ekonomski izračunati. Ovi svi ne rade u nedjelju, pa ćemo mi raditi u nedjelju, ovi svi rade u nedjelju, pa mi nećemo raditi u nedjelju. Dakle, to treba ostaviti slobodi uz napomenu 50% je čitava te šifra. 50% više treba plaćati rad na neradni dan. I ko to ne može, neće imati otvoreni dućan. Dakle, ja mislim da se tu, ja zaista nisam veliki pobornik slobodnog tržišta, ali ovdje se to doista tako rješava, jer je državna intervencija dovela do ovoga da se... Ali sjećamo se mi stariji, evo, prije 35 godina u socijalističkoj Jugoslaviji, nedjeljom nisu radile trgovine, čak subotom poslije podne nisu radile. Tako je. Obično su do tri radile. Dakle, ne mora nužno biti to iz vjerskih razloga. Ne. Bio je takav sustav i u socijalizmu, pa su ljudi normalno živjeli. Zašto je sad tolika graja? Je li to i malo i ovaj trgovački lobi stisnuo? Sigurno da HDZ nije naročito naklonjen socijalističkim tradicijama. Njemu je više stalo do ovoga. Crkva vidi u modernim trgovinskim centrima konkurenciju u nedjelju. Tom nema spora. HDZ hoće do neke mjere pomoći. Nisam siguran koliko će crkva pomoći HDZ-u na izborima, to ćemo vidjeti jer ima privlačenih na desnici za crkvu, ja bar mislim, ili bar za neke od crkvi. Dakle, imat ćemo različitih stavova. Ali taj lobi trgovački pokazuje da se odgovara nekoj realnosti. Ja nisam ljubitelj toga da je potrošačko društvo bitno, ali ono je jedna realna činjenica. I vi možete reći imamo Austriju i Njemačku i možete reći imamo Francusku, Italiju, ne znam šta gdje se radi od 0 do 24. Najviše se zapravo žale mali trgovci, jer ovi veliki lanci mogu odlučiti. Oni mogu to abreagirati, imaju rezerve. Mali trgovci će doista nastradati, tu nije nitko o tomu razmišljao. Recimo o cvjećarnama nije nitko razmišljao, to je jedna sitna, ali indikativna stvar. To je ono kad se sjekerom rješavaju stvari, jer ljudi idu u nedjelju posjete, na primjer, da kažem. I šta sad, vi ne možete dobiti cvijeće, nego ima jedan krimić da je gospođa kaže svom mužu, a to je cvijeće si donio sa benzinske pumpe, ne? Jer drugo nije otvoreno bilo. Pa bolje i to nego ukradeno s groblja. Tako, a ne možete ni ukrasti s groblja svježe cvijeće, jer je cvijeće od juče. Dakle, stvari su tu potpuno čudno okrenule, jer se država uplela u nešto iz čega ne može dobro izaći. Sindikati su se osramotili, ponavljam opet, zato što su na ovu stranu pristali intervenciju skupa sa dijelom poslodavaca protiv drugog dijela. I s druge strane, oni su, to treba sad početi razgovarati, promašili jer se ne bave stranim radnicima. Prije 50 godina je zapadna Europa doživjela da se sindikati okreću
stranim radnicima i radnicama, ovi kod nas o tomu ni jednu riječ neće reći. Dakle, tu imamo problema i sa njima, oni su isto malo se pokazali neelastičnima, ali u osnovi ja mislim da se država uplela u nešto iz čega ne može lako izaći, ali za HDZ na kraju svi čekaju odluku Ustavnog suda. Ali za HDZ je to odlična situacija. Da. Ako prođe, imamo zakon. Ako ne prođe, mogu reći da je... Pokušali su. Ne, nego da je pravosuđe, kao što je dokazano, neovisno. Da. Idemo dalje. Kad govorite o utjecaju crkve, pa i u vezi ovog zakona za neradnu nedjelju, evo, zagrebački nadbiskup Dražen Kutleša dao intervju u Večernjem listu, jedan od rijetkih od kako je došao na tu dužnost. Pa kaže, ateizacija društva uvelike je zahvatila i hrvatski narod. Kako komentirate tu brigu zagrebačkog nadbiskupa o ateizaciji društva? Ja mislim da je to njegov posao. Ja imam puno razumijevanja za to da se on bavi ateizacijom društva. Ja bih radio da ima malo više te ateizacije kao ateista, šta da radimo. Ali godinama govorim da će malo po malo vjeronauku u školama dovesti do povećanja broja ateista i ateistkinja, kao što je nekadašnje gnjavljenje s marksizmom tjeralo ljude u crkve. Ljudima, odbojnost stvara. Dosadno im je. Jer to imate ko uljnu mrlju. Vi nemate dovoljno dobrih nastavnica i nastavnika vjeronauka da te ljude doista privuku vjeri. I onda ih oni odbijaju, su dosadni i tako dalje. To je logika. Drugo, ateizacija je svjetski trend. Od Češke, koja je tu, mislim, evropski šampion, i nekih država Latinske Amerike, tako je, do država koje još uvijek imaju visoki stupanj vjerskih pripadnosti, ali recimo u Španjolskoj opada broj pripadnika vjerskih zajednica. Uz jednu napomenu. Sad je bio papa u Portugalu i pokazalo se po nalazima Portugalske biskupske konferencije da, ako mi sjeća ne vara, 7000 djece bilo maltretirano na razne načine od crkvenih funkcionara, da tako kažem. Kod nas o tomu i dalje nema ni jedne riječi. A to da je katolička crkva postala, tako da kažemo, logistička potpora, institucijska logistička potpora pedofiliji, to je svjetski problem. Da, kod nas je pojedinačni slučaj iskočio. I to jedva. Poput župnika u Sotinu, pa a onda ovog drže, loše reakcije osječko-đakovačkog nadbiskupa. Tako, a prije toga su držali na Kaptolu u domu za umirovljenike da povremeno drži mise čovjeka koji je bio suđen za pedofiliju. Dakle, tu su stvari, odnosno pedofilija je bolest za nasilje nad djecom. Dakle, tu su stvari koje treba doista ozbiljno razgovarati, ali ja razumijem, imam puno razumijevanje, to je njegov posao, biskup se bori protiv ateizacije. I to je, ja mislim, važno da svatko... Zanimljivo bi samo, vidite li vi to što njega brine? Ja ne vidim u dovoljnoj mjeri, tako da kažem, ali vidim da to postoji. Da. Prije svega, u ovom smislu kojem sam malo prije govorio, da ste sad uhvatili gospodina gradonačelnika Svete Nedelje, rekli mu da je to paradoksalno što radi, jer je gradonačelnik Svete Nedelje, on bi vas bljedo pogledao i rekao o čemu vi govorite. Jer se naprosto zaboravilo što znači nešto. Idemo malo u susjedstvo, ali vezano i s nama. Milorad Dodik je optužen od tužiteljstva BiH zato što zapravo ne provodi odluke visokoga predstavnika i što službeni glasnik Republike Srpske nije objavio poništenje tih zakona. Mislite li da bi to moglo njega uzdrmati? Mislim da ne. Zamislite da sam ja čovjek za kog se zna da je ubio 7 ljudi i sad kažete, znate, ali ovog 8 više ne smijete. Ljudi bi se na koncu smijali, ako je to tragična stvar, ubio sam 7 ljudi. Ovo je to toliko puta već napravio. Sad ste se vi sjetili, no, više nemoj. On to radi 5 godina. On 5 godina odbija autoritet Sarajeva, on 5 godina na razni način govori da će kad tad Republika Srpska biti neovisna i vjerojatno se, kako se kaže, pristaje diniti Srbiji i tako dalje. I sad se jedan put neko sjetio da iz toga radi cirkus. Interesantnije je to da je on smatrao potrebnim da se javi Zoranu Milanoviću nakon toga. Meni nije neobično da mu se Zoran Milanović javlja, jer ako se makne Dodika iz igre, iz recimo tako jednadžbe, hrvatska zajednica u Bosni i Hercegovini će biti značajno slabljena. On je onaj koji čuva leđa hrvatskoj zajednici u Bosni i Hercegovini, zato ima takvu podršku iz Hrvatske. Međutim, ako se njega makne, ako se vrati, ne daj Bože, Izetbegović junior i opet se vrate ovi Hrvati u ime Hrvata, odnosno ljudi koji kao glume Hrvate i Hrvatice, to će biti doista korak natrag. Tako da je stvar s Dodikom u tomu da se kod njega ne radi o tomu da on radi stvari koji su doista nedopustive, o tom nema spora,
nego tomu da se na njega navaljuju ljudi koji bi na sličan način se ponašali, samo iz Sarajeva, ne iz Banja Luke. I to je problem. Reagirao je zanimljivo i predsjednik Milanović. Ne znam imamo li njegovu izjavu, režija. Evo, prekjučer, dakle upravo na ovo pitanje oko tužbe protiv Dodika, pa poslušajmo što je rekao. Dakle, nekakvu optužnicu digli protiv njega u Sarajevu i nazvao me jučer popodne, odmah praktički kad se to dogodilo, da mi to javi, ja to nisam ni znao. To je jako zanimljivo, dakle, taj penzionirani njemački političar koji je po svemu iza sebe ostavio jednu potpuno nebitan trag, je od strane nekoga instaliran da bude kolonijalni upravitelj u BiH. Nema mandat Vijeća sigurnosti. Tog disfunkcionalnog visokog tijela Ujedinjenih naroda, ali bolje nemamo. Dakle, i to je prekršeno. Mijenja zakone kako hoće. Krivične zakone i kazneni zakon mijenja kako hoće. A gdje je bio prije godinu dana kada je tim istim ovlastima mogao promijeniti izborni zakon Bosne i Hercegovine, naglašavam izborni zakon Bosne i Hercegovine, kao što sad mijenjao krivični zakon, bez da krši Dejtonski ustav i spriječi da Bošnjaci biraju hrvatskog člana predsjedništva. To nije napravio, ali da bi zaštitio svoju stražnicu i svoju reputaciju, promijenio je kazneni zakon prema kojem je ono što je Dodik napravio kazneno djelo. Mi smo tako dobri, ali smo taman tako dobri da to su neke vjekova i oduvijek Srbin Hrvatu i Hrvat Srbinu, to javiš. To naravno ima manji utjecaj na Hrvate, ali ima utjecaj, jer to se reflektira i preljeva preko Bosne i Hercegovine. Nemojte o tome gledati na red carpet aspekte. Dovoljno smo dobri i ima dovoljno, taman toliko povjerenja da o tome razgovaramo. Najgore je kad telefoni utihnu i kad jaganjci više ne bleje. Onda u slučaju sladom, jel? Onda je najgore. Ja ću nastaviti pozivati, dakle, sve faktore ovog prostora, Hrvate, Srbe, Bošnjake, da razgovaramo bez tih kolonijalnih upravitelja. Hrvatska nije kolonija. I kad je bila namjera da postane, opirala se tome s manje ili više uspjeha, na kraju s puno uspjeha. Bosna i Hercegovina je trapavo, traljavo, nesposobno vođena kolonija na koju se iživljava jedna šačica trećerazrednih birokrata. Gospodine Puhovski, prije tjedan danas smo komentirali neobičnu ljubav Milanovića i Dodika, ali zanimljiva je ova reakcija gdje pritom predsjednik Milanović i griješi. Vijeće sigurnosti ne mora potvrditi visokog predstavnika. To je UN odgovorio srpskoj članici predsjednik Željki Cvijanović prije mjesec dana. Bilo bi dobro da je, ali ne mora. To je ono da kažem. To uopće nije bitno. Bitno je ovo. Milanović se ponaša isto kao Kutleša, u skladu sa svojom funkcijom. Njegova zadaća je sad da malo pretjeruje, kao što je Kutleša malo pretjeruje, na strani hrvatske strane, odnosno pozicije u BiH. A hrvatska pozicija u BiH, ponavljam, opet je bitno oslabljena bez Dodika. O tom se radi. Hrvatska strana nema druge mogućnosti nego da štiti Dodika, jer ako se Dodika makne, oni ostaju sami sa većinom koja se nije baš pokazala spremnom za liberalno-demokratsko ponašanje. I to je jedan argument. Drugi argument, ovo Srbin Hrvata zove telefonom i tako dalje, vjerojatno pokazuje neke strahove Milanovićeve da ga jednog dana ne bi zvali na telefon kad ode u mirovinu ili ovako nešto. Mogu reći da to s mirovinom nije uvijek tako da vas ne zovu dovoljno, prema tomu ne treba se toga previše bojati, ali njemu to očito vrti po glavi strašno ako ne telefoniramo. Ono što je problem kod Dodika, on krivo misli da mu Milanović može pomoći. Milanović mu ne može pomoći. Njemu možda može pomoći Plenković, nisam siguran, možda. A s treće strane, Milanović ne trpi sadašnjeg predstavnika, notabene, koji je sad postao visoki predstavnik, ne zna se čega, kao takav. Ima pravo da je ta čovjek... Da, nije ovo prvi put da su sukobili. Ali opet je ono što sam rekao, sedmoricu sam ubio. Pet ovih prije njega su radili slične, pa i gore stvari, i niko nije reagirao. I sad je to postala praksa. Hvala vam, profesore, evo na dolasku danas i ovoj analizi. Molim lijepo.